Lijepi pozdrav. Dobro došli u još jednu lekciju iz filozofije za četvrti razred. Naslov lekcije je verifikacija i falsifikacija. Kroz lekciju će vas voditi David Karasman. Prije samoga početka s lekcijom, evo par kratkih uputa koje bi vam trebali pomoći za uspješnije praćenje ove lekcije. Za početak pripremite bilježnicu. Bit će vam potrebna za rješavanje zadataka, a usput možete i zabilježiti ponešto iz lekcije. Za praćenje lekcije, odnosno pristupanje dodatnim materijalima, bit će vam potreban internet. Te jednako tako bi bilo dobro kad biste mogli koristiti dodatni mobitel ili tablet. Kod rješavanja zadataka zaustavite video kako biste u miru mogli promisliti, pogledati zadani materijal, pročitati i riješiti zadatak. Zadatke koje ste riješili pošaljite svojim nastavnicima na način na koji ste to prethodno dogovorili. Prije nego krenemo sa obradom same teme, prisjetimo se nekih stvari koje su vam do sada već poznate. Što je to zaključak? Sjećate se da je zaključak nekakav logički oblik. Da je to logički oblik u kojem se iz premisa izvodi konkluzija. Ako se pak prisjetite koje vrste zaključaka postoje, vjerojatno će vam na pamet pasti prije svega ona podjela na induktivne i deduktivne zaključke. Po čemu se razlikuju indukcija od dedukcije? Ako pak se malo vratimo na filozofiju znanosti, možemo se pitati što je to znanstvena metoda. Do sada smo rekli ponešto o znanstvenoj metodi i koje su to znanstvene metode kojima se unutar filozofije znanosti pokušava objašnjavati ispravan način dolaženja do spoznaje. Jednako tako, ako malo pak se vratimo u epistemologiju, možemo se pitati što je to opravdanje i kakva je uloga opravdanja u našem konstituiranju spoznaje. Sada kad smo se prisjetili najosnovnije stvari vezane uz znanstvenu metodu i uz zaključke, pogledamo što je u stvari tu problem. Kao što znate, u načelu znanstvena metoda se u svojim osnovnim obrisima opisuje kao ona koja se polazi od hipoteze. Pa problem je, ako se prisjetimo same strukture koja se polazi od identificiranja i definiranja problema preko hipoteze, do izvođenja eksperimenta kojim se provjerava hipoteza, to što se nakon provedbe eksperimenta treba potvrditi ili odbaciti hipoteza. Drugim riječima, na temelju provedenog eksperimenta treba se izvesti zaključak o hipotezi. Ako se logički odnos hipoteze i rezultata eksperimenta, koji su u obliku posljedica, pokuša prikazati, on bi mogao odgovarati odnosu koji opisuje hipotetički sud. Ako je hipoteza istinita, onda slijedi događaj. Označimo hipotezu s H, a događaj koji slijedi na temelju hipoteze s D. Logička se struktura može prikazati kao H kondicional D. To jest, ako H, onda D. Ovo mi naravno poznato iz logike prošle godine. I ovdje se radi o mješovitom hipotetičkom zaključku u kojem se pojavljuje, koji se može pojaviti u dva oblika. Dakle, može se pojaviti kao modus ponens ili kao modus tollens. Ovo su dva valjana oblika mješovitog hipotetičkog zaključka. A ako se prisjetimo modusa ponensa ili modusa tollensa, onda znamo da iz njih možemo zaključiti sljedeće. Na temelju toga, dakle, ako hipoteza onda događa, na temelju toga što se desio događaj, ne možemo potvrditi hipotezu. Tu se radi o logičkoj pogrešci afirmacije konsekvenca, u kojem bi se slučaju na temelju događaja moglo zaključiti kako je hipoteza ispravna. Naravno, moglo bi se zaključiti to ne u slučaju kada je odnos između hipoteze i događaja kondicional,
već kada bi odnos između hipoteze i događaja bio bikondicional, odnosno ekvivalencija. Ovime se otvara na razini logike problem provjerljivosti, odnosno mogućnosti testiranja same hipoteze. Kako mi stvarno zaključujemo? Na temelju Weissmanovog testa možemo vidjeti u čemu se sastoji problem u onom prethodnom iznesenom primjeru s odnosom hipoteze i događaja na puno jednostavniji način. Pred vama se nalaze 4 kartice. Na njima se nalaze slova i brojevi. Imate sljedeći uvjet. Ako je s jedne strane karte samoglasnik, s druge strane paran broj. Trebate provjeriti na temelju ove 4 kartice, a to su A, K, 2, 7, je li to točno. U načelu možete se koristiti s dvijema strategijama. Jedna strategija bi bila potvrđivanje, druga bi bila opovrgavanje. U načelu to je ono o čemu ćemo danas više pričati. Ok, vaš zadatak je da kažete koju biste karte okrenuli kako biste provjerili prethodnu tvrdnju i zašto biste upravo tako napravili. Nakon što razmislite i date svoj odgovor, pogledajte kratak video koji se nalazi na poveznici, u kojem će vam dodatno biti objašnjeno koje su moguće strategije i na koji način se provjerava, odnosno izvodi ovaj test. Evo još jednog elementa kojeg se trebamo prisjetiti kako bismo mogli bolje razumjeti o čemu se radi u današnjoj temi. Prisjetimo se na što je kao problematično ukazao Hume kod korištenja indukcije. Sjećate se da je Hume bio onaj kojeg smatramo skeptikom, da njegov skepticizam proizlazi iz empirizma. I postavlja se pitanje može li se na temelju indukcije doći do univerzalnog suda. Naravno da se može. No drugo je pitanje je li taj univerzalni sud istinit. To jest, kada pričamo o indukciji, ne može se garantirati ona razina sigurnosti koju imamo kod deduktivnog zaključivanja. I toga se vjerojatno sjećate kao temeljne razlike između indukcije i dedukcije. Kako bismo možda malo približili ovu temu, uzmemo primjer s labudovima na nekom jezeru. Imamo osobu koja promatra labudove i na temelju svojih preliminarnih opažanja konstatira kako se na jezeru nalaze bijeli labudovi. Ta njegova konstatacija može biti smatrana zaključkom. Što nam je bilo potrebno za takav zaključak? Životinja koju je vidio je labud i ona je bijele boje. Nakon toga vidi drugu pticu koja je labud i koja je bijele boje. I tako dalje. Koliko životinja trebamo vidjeti kako bismo mogli zaključiti kako su svi labudovi na tom jezeru bijele boje? Pomaže li vam pri traganju za odgovorom na ovo pitanje ono što ste vidjeli u prethodnom videu o mogućim strategijama potvrđivanja i opovrgavanja. Pogledamo sada nešto malo više o samoj verifikaciji. Dakle, verifikacija se kao filozofski relevantna tema pojavljuje s empirizmom. Poznato vam je što je to empirizam, kako je empirizam jedna od pozicija u epistemologiji koja se pojavljuje recimo od 17. stoljeća, poznata kao britanski empirizam, i kako jedna od temeljnih njihovih postavki jest kako iskustvo je izvor svog našeg znanja. Što drugim riječima znači da u našoj duši, odnosno umu, ne postoji ništa što prije toga nije bilo u iskustvu. Leibnizovski rečeno. E sada,
ako pogledamo tu tvrdnju, onda to znači da naše propozicije, sudovi o svijetu ili iskustvu će dobivati svoju potvrdu, odnosno verifikaciju upravo na temelju iskustva. Pa tako, na primjer, Hume odbacuje ideju duše, jer ne može ukazati na utisak, tu impresiju iz koje bi proizlazila ta ideja. Ova empiristička pozicija se dodatno nasljeđuje i razvija unutar pozitivizma, logičkog pozitivizma. Pa ako pogledamo unutar logičkog pozitivizma njihovu, u vrlo kratkim crtama, njihovu teoriju značenja, vrlo općenito, onda bi se moglo reći da neka tvrdnja, neka propozicija je smislena u dvama slučajevima. Ona može biti smislena kada je empirijski potvrđena, što znači da je aposteriorna, ili ona može biti smislena kada je apriorna, odnosno kada je tautologija. Što drugim riječima znači kako se ovdje radi o potvrđivanju opravdanosti, među ostalog pomoću empirijskih primjera. Vratimo sad se korak unatrag i pogledajmo onu našu priču s jezerom i labudovima. Verifikacija je dakle postupak kojim ćemo navođenjem dodatnih primjera potvrđivati da su još uvijek labudovi u jezeru u kojem želimo zaključiti nešto bijele boje. Ostaje i dalje isto pitanje, koliko labudova, odnosno slučajeva koji potvrđuju našu hipotezu, trebamo kako bismo mogli opravdano zaključiti da je naša hipoteza univerzalno istinita za to jezero. Sve labudove. Naravno, možemo li doći do tako nečega? Hipotetski, možemo. No, moramo uzeti u obzir i ovu temporalnu dimenziju, pa time zaključujemo možda eventualno trenutno, no ne možemo znati za budućnost. Dakle, opet imamo problem s dolaskom do univerzalnog suda. Kako bismo na temelju toga svega sad napravili korak dalje, kako bismo to mogli napraviti, i kako bismo mogli zaključiti da se za promatrano jezero može tvrditi kako je istinit sud, svi su labudovi bijeli, opet bismo napravili logičku pogrešku afirmacijom konsekvenca. Sad se postavlja pitanje kako izbjeći tako nešto. Okay. Pogledajmo još jedan primjer. Pročitajte tekst o verifikaciji Boylova zakona, koji se nalazi na poveznici. Na koji problem nailazimo pri pokušaju verifikacije toga zakona? Drugi mogući pristup ponuđenom pitanju ili problemu jest falsifikacionizam. Falsifikacionizam je pozicija koju razvija, predlaže austrijsko-britanski filozof Karl Popper. Vjerojatno je jedan od najznačajnijih filozofa koji se bavio filozofijom znanosti u 20. stoljeću. Živio je gotovo kroz cijelo 20. stoljeće, od 1902. do 1994. Rođen je u Beču. I ova činjenica je možda poprilično utjecala na njegovu daljnju karijeru i razvoj. Karl Popper je primarno bio fasciniran s psihologijom, ali je i predavao matematiku i fiziku u srednjoj školi. Tako da je u Austriji došao u dodir i s psihoanalizom s jedne strane, koja se razvijala u to vrijeme u tom području, s marksizmom kao političkom doktrinom, barem jedno vrijeme, a jednako tako i s Einsteinovom teorijom relativnosti. Kroz svoje zanimanje za bečki krug i filozofiju, Russellovu filozofiju, u stvari otkriva problem metode kao jedan od značajnih problema u znanosti kojim se bavio dobar dio svoga života. Pogledajmo sad jedan primjer. Upravo ona njegova priča, to jest ova priča o
Einsteinovoj teorije relativnosti je njega poprilično fascinirala. Ta teorija relativnosti je u stvari poprilično rizična, recimo to tako. Jer se iz nje mogu izvesti konsekvence koje su u svjetlu njutnovske fizike bile prilično nevjerojatne. Prvo, ta činjenica je fascinirala Popera. Jer bi u slučaju da se pokaže pogrešnim nešto od onoga što je izvedeno ili izvedivo iz Einsteinove teorije relativnosti, ta pogreška opovrgla cijelu teoriju. Odnosno, ako pogledamo logičku strukturu, to bi značilo da na temelju hipoteze, dakle, slijedi događaj. No, događaj nije uslijedio, što drugim riječima znači da moramo odbaciti hipotezu. Jedna od posljedica koja proizlazi iz Popperove teorije falsifikacije iz kriterija demarkacije znanosti. Možemo postaviti pitanje, je li time što je nešto znanost automatski dobiveno jamstvo da ta disciplina ne može dovesti do zaključka koji će se s vremenom pokazati neistinitim? Naravno da nije. Mada se često od znanosti očekuje upravo takvo što, kao što Popper kaže kod svoje kritike konvencionalizma. Citat. U njegovoj osnovi, dakle osnovi konvencionalizma, leži jedna ideja znanosti, njenih ciljeva i svrha, koji se potpuno razlikuje od moje ideje znanosti, dok ja od znanosti ne tražim nikakvu konačnu izvjesnost, pa je prema tome i ne dobivam. Konvencionalisti u znanosti traže sistem spoznaja koji počiva na konačnim osnovama. Zatvoren citat. Znanost se pokazuje kao ljudska djelatnost koja s vremenom dovodi do novih, potpunijih razumijevanja svijeta i mijenja svoje hipoteze. No to se može promatrati kao njena prednost, a ne kao nedostatak. Jedan racionalni skepticizam bi mogao implicirati upravo to kako se trenutne tvrdnje u svijetu mogu nadopuniti i promijeniti na temelju novih spoznaja do kojih ćemo doći. No, bez obzira na sve ovo, postavlja se pitanje jesu li i neke druge discipline koje nam daju sliku ili uspostavljaju nekakvu interpretaciju svijeta znanstvene zbog svog, na primjer, empirijskog izvora. Ovdje Popper nudi upravo opovrgljivost hipoteza kao jedan od kriterija razlikovanja pseudoznanosti od znanosti. Pa tako će on tvrditi kako psihoanaliza nije znanost upravo zbog toga što ima neprovjerljive, odnosno neopovrgljive iskaze koje ne možemo na temelju nekakvih događaja odbaciti ili opovrći. Odnosno, nije primjenjivo načelo falsifikacije na njihove iskaze. Pogledajmo neke moguće prigovore falsifikacionizmu. Krenimo od Hempelovog prigovora falsifikacionizmu. Dakle, pogledajmo onaj naš sud, propoziciju. Svi su labudovi bijeli. Kako bismo to mogli falsificirati? Pa, na vrlo jednostavan način. Da pronađemo crnog labuda. Kako ga pak možemo verificirati? Pa mrvi su teže. Čak i da provjerimo sve labudove, uvijek postoji mogućnost da u budućnosti otkrijemo nekog nebijelog labuda. Dakle, negacija ovog suda. Postoji labud koji nije bijeli. Verificirat ćemo ga ukazivanjem na nebijelog labuda, ali ga ne možemo falsificirati, jer uvijek postoji mogućnost da u budućnosti otkrijemo nebijelog labuda. Iz ovog proizlazi Hempelov paradoks Gavrana. Pogledajte o čemu se radi u tom paradoksu na videu koji se nalazi na poveznici. Drugi mogući prigovor je poznat kao Duhem-Quinov prigovor falsifikacionizmu. Mi se radi o dvojici, jednom fizičaru i jednom filozofu, koji su međusobno, neovisno jedan od drugom, iznijeli sličan prigovor falsifikacionizmu. Pierre Duhem je francuski fizičar koji je
živio od 1861. do 1916. dok je Klein američki analitički filozof koji je živio od 1908. do 2000. godine. Dakle, dijeli ih i vremenski nekakav vremenski razmak. No, njihov prigovor se u načelu svodi na sljedeće. Kada se provjerava neka hipoteza, onda osim te same hipoteze postoji i cijeli niz drugih pretpostavki koje možemo nazvati kao pomoćne pretpostavke koje jednako tako se testiraju uz tu hipotezu. Odnosno, nemoguće je izolirano provjeravati samu hipotezu. Što bi drugim riječima se moglo onda prikazati na način da pored same hipoteze imamo i neke pomoćne hipoteze koje su naše, koji su naš antecedens i temelju kojega nam slijedi određeni događaj. I sada se nalazimo u problemu. Ako se događaj nije desio, onda znači da cijeli set, odnosno cijeli skup koji je bio pretpostavka tog događaja, a to je i hipoteza i pomoćne hipoteze, odnosno pretpostavke, su negirane. No, to znači da nije točna možda hipoteza ili nije točna neka pojedinačna pomoćna pretpostavka. No, u tom slučaju više ne znamo što odbaciti. Za kraj provjerimo što smo danas naučili. Znate dva zadatka. Napravite konceptualnu mapu u kojoj ćete navesti temeljne značajke metode verifikacije i metode falsifikacije. Te drugi zadatak, objasnite ograničenje falsifikacije kod odbacivanja hipoteze. Navedite neki primjer na temelju kojega bi to bilo vidljivo. Ovo je literatura koja je bila korištena pri izradi ove lekcije. Hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav!